Novi zakon o regionalnom razvoju koji će zamijeniti zakon o brdsko-planinskom području udar je na Gorski kotar. Po indeksu razvijenosti nijedna goranska općina ili grad neće spadati u potpomognuta područja, već u 3. i 4. kategoriju, što znači 75, odnosno 100% prosječnih prihoda hrvatske lokalne samouprave. Po tom novom zakonu jedinice lokalne samouprave nemaju pravo više na poticajna sredstva iz državnog proračuna. Tračak nade daje to što vlada radi na rješenjima koja će se za Gorski kotar primijeniti u prijelaznom periodu, a u pripremi je i zakon o Gorskom kotaru. Dugogodišnja županijska vlast sada je ista opcija kao i državna, no problemi Gorskog kotara se nisu pomakli s mrtve točke, kažu laburisti. Evo recimo na primjerice, županija je djelomično osigurala nekakva sredstva za dionicu Lič-Lukovu cestu, ali nažalost ove godine su to otkazali, odustali pod izlikom da čekaju neka bolja vremena. Nažalost u Gorskom kotaru ta vremena se već čekaju jako dugo. Laburisti podržavaju akciju Zelene stranke i Aljoše Babića za sazivanjem tematske sjednice Županijske skupštine u Gorskom kotaru.